pretposljednje kolo treće nogometne lige Zapad donijelo nam je nove uzbudljive utakmice, iako su klubovi bili vrlo sramežljivi po pitanju pogodaka, palo ih je samo 10 u 6 odigranih dvoboja. Istarski predstavnici Rudari Buje odigrali su derbi kola, a Labinjani su slavili s minimalnih 1-0, strijelac odluke bio je Čenaj pred kraj utakmice. Pazinka je na svom terenu dočekala Cres, a dvoboj je završio bez pobjednika i bez zabijena gola. Uljanik je na Verudi zakasnio na utakmicu koja je sama zakasnila više od sat vremena, pomorac iz Kostrene zabio je poker golova i tako uzeo 3 boda. Od primorsko-goranskih utakmica Neha je u Senju nadigrao Crikvenicu s 3 gola, Kraljevica i Naprijed nisu uspjeli postići niti jedan pogodak zbog čega je po jedan bod otišao na svaku stranu, dok je drugoplasirani Vinodol iznenadio lidera prvenstva i slavio s minimalnih 1-0. Pobjedom Vinodola nad Krkom bodovna razlika se između ova dva kluba smanjila na 2 boda, a konačan rasplet vidjet ćemo ovog vikenda. Na trećem je mjestu Uljanik s 41 bodom, te sada bježi Nehaju na četvrtom mjestu, samo jedan bod, ali i utakmicu više. Pomorac je pobjedom protiv Uljanika stigao na 5. poziciju i preskočio Rudar koji ima 1 bod manje. Kraljevica i Naprijed imaju po 32 boda, Pazinka 30, dok je Buje na 10. mjestu s 27 bodova. Cres ima 26 bodova, Crikvenica na 12. poziciji 22 boda, a posljednja momčad prvenstva i dalje je Medulin s 11 bodova. Raković iz Uljanika i dalje je prvi na listi strijelaca s 15 golova, a toliko će zasigurno i ostati jer je Uljanik slobodan u posljednjem kolu. Priliku za preskočiti Rakovića ima Tomac iz Nehaja koji trenutno ima 13 goditaka na kontu, odnosno jedan više od Mendrila iz Pomorca. S 11 golova na četvrtom mjestu su Jelić iz Krka te Juričić iz Rudara. Šesto kolo treće nogometne lige Zapad ovog će vikenda upisati posljednjih 90 minuta. Medulin će se tako oprostiti od ovog natjecanja u utakmici protiv lidera koji mora ići na pobjedu, ne bi li proslavio titulu prvaka. Pazinku također očekuje zahtjevno gostovanje, u Hreljinu će ugostiti Naprijed. Rudar će nakon pobjede protiv Buja ovo kola otići u Cres kod istoimenog protivnika. Buje će sezonu zatvoriti na svom terenu protiv Nehaja koji bi pobjedom preskočio Uljanik na trećem mjestu. Od ostalih dvoboja izdvojimo gostovanje Vinodola kod Crikvenice u susjednom derbiju te susret Pomorca iz Kostrene i Kraljevice u utakmici koja se igra za prestiž. 25. kolo treće nogometne lige Zapad donijelo nam je na srce Uljanik, dvoboj brodograditelja i Pomorca iz Kostrene. Uljanik je u ovaj dvoboj ušao nošen pozitivnim rezultatima ove sezone, ali i željom da posljednju utakmicu ove sezone pred svojim navijačima okonča pobjedom. S druge strane, stigli su raspoloženi gosti koji su u zadnje 4 utakmice do ove upisali 3 pobjede. Motivirani Pomorci već su na samom početku utakmice šokirali pulski Uljanik s 2 brza pogotka. Vratar Nikoleti šalje loptu na polovicu brodograditelja, Blečić odlično spušta u for za Matkovića, a ovaj iz kosa ubacuje za Pintarića koji ne propušta realizirati ovakvu šansu. Nije se igralo niti 4 minute, a mi smo već vidjeli drugi pogodak u mreži domaćina. I ovog je puta zaspala obrana Uljanika, a takvo što Pintarić naravno još jednom koristi za povećanje vodstva. Raspoloženi Matković zaprijetio nakon pola sata igre, a Falati smo upisali 2 odlične obrane kojima je sačuvao svoj gol. A kako izgleda kada vratar Nikoleti upiše asistenciju na postavljenu obranu Uljanika, vidjeli smo pred kraj prvog poluvremena. Blečić savršeno koristi loptu u prostor i odvodi svoj momčad na odmor uz rezultat 0-3. Drugo poluvrijeme počelo je baš kao što je počelo i prvi dio utakmice. Duga lopta u polovicu Uljanika, obrana griješi, a Blečić postiže svoj drugi pogodak na utakmici za visokih 0-4. Uljanikovci su se potom pribrali i prvi pravi udarac u okvir gola Pomorca uputili preko Rakovića u 55. minuti utakmice. Nedugo zatim, svojoj sreću okušao Ramadani, odličnu obranu pišemo Nikoletiju. Ipak, treći pokušaj bio je sretan
Kapetan Jokić poveo je akciju i odlično asistirao Rakoviću koji zabija svoj 15. pogodak u prvenstvu. Aleluja! A jedan gol. Bilo je to sve u ovoj utakmici, Uljanikovci su takvu sezonu zatvorili porazom na svom terenu, a za konačan plasman pričekat ćemo ovog vikenda i utakmicu Buja i Nehaja. S druge strane, Pomorac mora također loviti pobjedu ne bi li dostigao četvrto mjesto na tablici, a priliku za to imat će protiv Kraljevice na svom terenu. Istarski derbi na rasporedu je bio prošlog vikenda između labinskih rudara Roberta Paliske i već starih kapitalaca u ovom prvenstvu, momčadi iz Buja. Domaćin ove sezone na svom terenu igra vrlo dobro i do ovog je dvoboja skupio 22 boda u 11 utakmica. Međutim, statistika u derbijima rijetko presudna stvar, osobito kada dolazi odlična momčad sa sjevera Istre. Vidjeli smo tako tvrdu utakmicu koja je odlučena na samom kraju dvoboja. Prvu priliku na utakmici vidimo u 9. minuti. Mateo Bertoša prešao je polovicu rudara i sreću okušao s 40 metara, lopta prolazi ipak iznad grede. 5 minuta kasnije gosti ponovno prijete, Ibrahimović precizno gađa, no Blažina odlično postavljan i sprečava pogodak. Nakon pola sata igre, rudari su vezali dvije prilike. Prvo je Juričić, sam pokušao kruniti malo nogometno dodavanje s goljom, a potom je odmah iz kornera Načinović iz blizine zatresao prečku Buja. Do predaha smo upisali još jedan pokušaj gostiju i ovog je puta dvoboj Ibrahimović-Blažina otišao na stranu domaćeg vratara. U drugo poluvrijeme bolje ulazi Buježi. Igrala se 50. minuta, a otvoren put do gola rudara ne koristi Mateo Fakin, kojem se u udarac srčano postavlja kapetan Kurtić. 10 minuta kasnije, Vukelić na lijevoj strani lijepo prolazi dva igrača zeleno-crnih i gađa suprotni kut, Blažina ponovno na pravom mjestu. Mladi Nardi Hrvat pocrvenio je nakon samo 15 minuta igre, drugi žuti karton zaradio je nakon neopreznog starta u 65. minuti utakmice. S igračem više Buježi su nastavili pritiskati, pa tako u 85. upisujemo novu priliku Bertoše, koji još jednom gađa pored gola. A kada ne iskoristite takve prilike, kako to u nogometu biva, stigne kazna, džoker s klupe, Patrik Čenaj na najbolji način koristi polu kontru rudara u 87. minuti, uz malo sreće zabija za 1-0. Konačni rezultat do kraja utakmice nije promijenila niti ova prilika Šoškića s ruba 16 terca. Tako su rudari stigli do 11. pobjede u prvenstvu i skupili 36 bodova. Priliku za skok na 5. mjesto prvenstvene tablice imat će ovog vikenda protiv Cresa. Buježić će pak prvenstvo okončati na svom terenu protiv Nehaja, a upravo o ovoj utakmici ovisi hoće li ekipa sa sjevera Istre pomoći Uljaniku i pustiti ga na 3. mjestu tablice. Pretposljednje kolo 4. nogometne lige skupine Rijeka istarskim je predstavnicima donijelo pravi derbi koji se odigrao na Tivoliju. Domaći Veli Vrh je slavio protiv rovinjskih Kanarinaca s 3-0. Mladost iz Fažane otišla je na gostovanje u Gospić, a kući se vratila praznih ruku, domaćin je slavio s 2-1. Najveću pobjedu ostvarile su Banjole na svom terenu, stradao je Otočac, Bičak i Simeunović po 1, te Lukezi 2 za konačnih 4-1. Od ostalih dvoboja spomenimo i visoku pobjedu Halobijana na gostovanju kod Lokomotive 0-3, isti rezultat završio je na utakmici Klana i Zameta, minimalnu pobjedu Novalje vidjeli smo u utakmici protiv Borca, a jedini remi završio je na dvoboju Drage i Omišlja, konačnih 2-2. Halubijan je pobjedom protiv Lokomotive uz istovremeni poraz Rovinja od Velog Vrha prošlog vikenda potvrdio titulu osvajača prvenstva. Drugi pratitelj su rovinjski Kanarinci koji sada imaju bod više od pulske ekipe Velog Vrha. Omišalj drži četvrtu poziciju s 49 bodova, točno 10 više od Lokomotive na 5. mjestu. Borac, Otočac, Novalja i Mladost iz Fažane smjestili su se unutar najviše 3 boda razlike. Banjole drže okruglo 10. mjesto, dok je Draga na 11. s 24 boda. Klana je skupila 21 bod na 12. poziciji, Gospić je pretposljednja, dok je Zamet posljednja momčad prvenstva.
Pičuljan iz Lokomotive zabio je u dosadašnjem dijelu sezone 25 zgoditaka te se nalazi na prvom mjestu odmah ispred Antanaskovića iz Velog Vrha koji na kontu ima 16 zgoditaka. Treće i četvrto mjesto drže braća Šerbini iz Omišlja, a stari brat Ahmad zabio je 2 pogotka više od mlađeg brata Anasa. Posljednjih 90 minuta međužupanijskog prvenstva Istre i Primorsko-goranske regije na rasporedu je ovog vikenda. Mladost iz Fažane i Banjole igraju važnu utakmicu na Olivi, ne zbog bodova i konačnog plasmana, već istarskog prestiža. Veli Vrh odlazi na noge lideru i osvajaču prvenstva u Viškovo, dok će Kanarinci posljednju utakmicu sezone odigrati na svom terenu protiv Gospića. U Otočcu se susreću istoimeni klub i Draga, Klana će otići put Omišlja, Zamet na svom terenu gostiti Novalju, a prvenstvo zaključujemo najavom dvoboja Borca i Lokomotive koji će se odigrati u Bakru. Se četvrto kolo najvišeg ranga županijskog natjecanja donijelo nam je većinski pobjede domaćina te samo 2 pobjede gostiju uz ukupno 27 postignutih golova. Na Mestalji nije bilo napeto, Fontana je pitanje pobjednika riješila u prvom poluvremenu, a u drugom dijelu zabila je još 2 gola i tako pobjedila s 1:6. Vrsarani su na svom terenu stigli do troboda protiv momčadi Denisa Išića iz Muntića, završile 4:2. Funčić i Celić potrudili su se svojem potpičnu ostaviti bodove na Dubrovi u susretu protiv Mladosti iz Rovinjskog Sela uz konačnik 2:0. Zanimljiva utakmica odigrana je i na Vinežu, ekipa Fatosa Hođe upisala je pobjedu protiv Penjeraša iz Višnjana od 2:1. Ližnjan je bio raspoložen protiv Istre iz Pule, te ju Sašaraje ispratio uz 6 golova u mreži. Zaključno, derbi kola odigrani na Suhači, gosti iz Umaga preokrenuli su rezultat u drugom dijelu utakmice i tako u konačnici slavili s 1:2, čime se tablica prvenstva potpuno zakomplicirala. Pobjedom Umaga protiv Smoljanci Sloboda, Fontana se u slavlje protiv Rapca ponovno vratila na vrh prvenstvene tablice, te sada prvom pratitelju iz Savičente bježi 2 boda. Na trećem je mjestu momčadi Žminja, koja ima 47 bodova, odnosno 1 više od Ližnjana na četvrtom, te Umaga na 5. mjestu. Vrsar je ispao iz utrke za naslov prvaka, a do kraja prvenstva mora nizati pobjede jer prijeti Iskra sa samo bodom za ostatka. Potpičan i Istra iz Pule imaju po 23 boda, a Mladost i Muntić po 16. Pretposljednji je Rabac, dok je posljednja momčad prvenstva ekipa Višnjana. Brombara iz Umaga i dalje je prvo ime na listi strijelaca sa 18 pogodaka, dok se golom protiv Smoljanci Sloboda Luka Jašarević popeo na 17 zgoditaka u dosadašnjem dijelu prvenstva. Žulić iz Žminja zabio je 15, dok su 14 golova postigli Jelinić i Ljubas iz Žnjana, te Matija Mišan i Smoljanci Sloboda. Nakon gostovanja na Suhači, Umag ima novi težak zadatak, ne bi li osvojio naslov prvaka, a dolazi još jedan konkurent za osvajanje prvenstva, ekipa iz Ližnjana. Je li visoki poraz u prošlom kolu ostavio traga na Istri iz Pule, saznaćemo u utakmici protiv Iskre. U Višnjan dolazi Potpičan, a Fenjeraš mora ići na pobjedu i nadati se posrtaju Rapca koji odlazi na gostovanje u Montić. Mladost iz Rovinjskog Sela dočekat će ekipu Vrsara, a uz Umag Ližnjan na rasporedu još jedan derbi kola i to u Fontani. U izravnom prijenosu na ovom YouTube kanalu pratit ćemo bitku za naslov prvaka, dolazi raspoložena momčad Žminja. I ovog su vikenda gledatelji mogli uživati u predstavama igrača Fatosa Hođe, koji je svojim dolaskom znatno podignuo razinu igre Iskre. S druge strane, stigao je Višnjan koji je morao ići na sve ili ništa, ne bi li se odmaknuo od ispadanja u niži rang natjecanja. U takvoj situaciji, u prvom dijelu nismo vidjeli niti jednu ozbiljnu šansu na strani Iskre i Višnjana, ekipe tako nisu htjele ulaziti u rizik. Međutim, nastavak utakmice ponudio je kudi kamo kvalitetni nogomet, pa Iskra već nakon 2 minute igre stigao u vodstvo. Zakomac je tukao iz daljine, a Labinjan je bio na toj lopti, no nije dobro reagirao i domaćin vodi 1:0. Nedugo zatim, Iskra ponovno prijeti iz daljine, ovog puta Labinjan je siguran. Alić je zasigurno pravo pojačanje ove sezone, a spomenuti igrač našao se u 60. prilici nakon ubacivanja iz kornera, Labinjan ponovno na pravom mjestu. Pitanje pobjednika riješila je Iskra u 70. minuti preko Zukića, kontra izvedena pravilno i Školski, 2:0 za domaćina.
Počasni pogodak zabili su gosti u 83. minuti utakmice preko Banka, kojem udarac ne bi obranila niti dva golmana. Isti igrač mogao je pred kraj susreta i potpuno šokirati domaćina, a Osmić se ukazao obranom utakmice i zadržao svoje momčadi 3 boda. Iskra je tako stigla do druge uzastopne pobjede i sada zaostaje za Vrsarom samo 1 bod. Prilika da se do kraja sezone popne na 6. mjesto imaće ovog vikenda na gostovanju na Fortinu. Višnjanci su nažalost još jednom izgubili, a popraviti dojam moći će na svom terenu 27. svibnja protiv Potpična. Nakon 2 poraza u nizu, ekipa Vrsara na svom je terenu ugostila Montić i odlučila prekinuti crni niz. Momčad koja igra atraktivan i napadački nogomet tako se vratila pobjedama, a ekipa Denisa Išića nije uspjela u potpunosti parirati 6. momčadi prvenstva. Odmah na samom početku, prilikom izvođenja lopte sa centra, Husarić je lukavo pokušao iznenaditi Filipovića, ništa od toga kaže vratar Vrsara. U 21. minuti Jusić prima odličnu loptu u prostor, a Dekleva nesmotreno radi prekršaj u kaznenom prostoru zbog čega Pekunović pokazuje na bijelu točku. Isti igrač preuzima odgovornost i zabija za vodstvo Montića. Međutim, vodstvo nije dugo trajalo jer se Koraca odlično snašao nakon gužve u 16-tercu i uz pomoć Grbina matirao Crljenicu za prvo izjednačenje na susretu. U drugu dio utakmice obje su momčadi krenule furiozno, pa je tako Pavičić nakon samo 2 minute nastavka potpuno preokrenuo rezultat u korist domaćina, ništa nije mogao Crljenica na vratima Montića. Ipak, žuto-zeleni se vraćaju 3 minute kasnije jer Pekunović sudi drugi kazneni udarac za još jedan gol Montića i drugo izjednačenje na susretu. Precizan iz bijele točke bio Husarić. Samo 5 minuta bilo je dovoljno Vrsaru da konsolidira redove i ponovno povede. Odlično ubacivanje s lijeve strane, Vanjskom u stilu Luke Modrića, na pravom je mjestu Čehić koji dovodi domaćina u vodstvo. Nakon što je ušao u 60. minuti, Šverko je zabio 3 minute kasnije i još jednom je goste koštalo slabo postavljanje u fazi obrane. Do kraja utakmice upisali smo još i drugi žuti karton za Jurića, čime je Montić ostao s igračem manje na terenu. Izvještaj s ove utakmice završavamo ovom prilikom džokera s klupe Silvana Šverka, koji je bio vrlo blizu svog drugog pogotka, no odlični Crljenica brani ovu šansu. Ovom je pobjedom Vrsar prekinuo crni niz utakmica i došao do 36. boda. Iduće kolo vodi ovu sjajnu momčad kod Mladosti iz Rovinjskog Sela, a na pobjedu moraju ići jer prijeti Iskra s bodom manje na tablici prvenstva. S druge strane, Montić je bodovno izjednačen upravo s Mladosti i u idućem kolu mora pobijediti Rabac na svom terenu kako bi skočio na 10. mjesto. Derbi 24. kola najvišeg ranga županijskog natjecanja odigrao se na Suhači. Smoljanci Sloboda, momčad koja do ove utakmice nije znala za poraz sve od 20. studenoga prošle godine, ugostila je u Mag, čiji napadački dvojac drži vrh liste strijelaca i opravdano se visokom mjestu na tablici prvenstva nada, koje je matematički i dalje realna opcija. Bolje otvaraju gosti, igrala se 4. minuta, Tomislav Ribić, tuče iz daljine, lopta ipak prolazi pored vratnice. 4 minute kasnije, ponajbolji igrač domaćina, Matija Mišan, okušao je svoju preciznost lobom, lopta pogađa mrežu, ali s gornje strane ostaje 0-0. Netom prije 15-minutnog odmora u prilici su ponovno sa Vicentini, Mišan Mauro gađa s 30 metara, spreman je na to pod Gajski. U drugom poluvremenu ekipe puno raspoloženije, pa je i 300 gledatelja gledalo bolji nogomet. Tako je Macan Stanić u 51. pogodio za vodstvo nakon savršene lopte u prostor. Samo 2 minute kasnije, gosti dovode utakmicu u egal, lopta koja je dugo putovala dolazi do Manića, a ovaj iz drugog pokušaja pogađa prazna vrata za 1-1. Čeušević je za Umag ušao na poluvremenu, a u 60. minuti bio je blizu pogotka. Lopta ipak prolazi tik u stativu. Mišan Mauro još jednom se našao u izgodnoj šansi za gol u 77. minuti, nakon što se slobodni udarac odbio od živog zida, no to je spreman Podgajski.
I onda prelomni trenutak dvoboja, Luka Jašarević matirao je Tomišića u 79. minuti nakon savršeno odigrane polukontre Dumaga. Mogli su gosti potpuno šokirati domaćina pred kraj utakmice u kontri s tri igrača, no Srčani Dadić spriječio je ovu priliku Umaga. Umag je tako upisao vrlo važnu pobjedu u ovom kolu i stigao do 46. boda u prvenstvu, isto koliko ima i Ližnjan na četvrtoj poziciji. U iduća dva kola Umag mora slaviti i istovremeno se nadati posrtaju izravnih konkurenata. Prva prilika za to je ovog vikenda upravo protiv Ližnjana. S druge strane, Smoljanci su napravili krivi korak i sada moraju loviti pobjedu u zadnjem kolu protiv Ližnjana, a nadati se da će Žminj slaviti protiv Fontane. Ekipa Vjekoslava Dorčića cijelu sezonu igra odličan nogomet, a mali posrtaj napravljen je od 18. do 20. kola kada su prvo mjesto tablice prepustili lideru iz Savičente. Upravo zbog toga, nužno je bilo konsolidirati redove i upisivati trobode do kraja prvenstva, te se nadati kiksu izravnih konkurenata. U ovoj utakmici Rabac nije bio raspoložen onako kako smo na to navikli, zbog čega je u konačnici stradao s 1:6. Prvi gol upisali smo nakon samo 7 minuta igre. Terelević je najavio svoj veliki dan, nakon dodavanja obrane Rabca sjajno je pogodio sami kut gola za 0:1. Već u idućem napadu Fontana još jednom prijeti. Kjurkinovski je imao odličnu ideju, ali slabu realizaciju. Lopta prolazi tik uz vratnicu. 10 minuta kasnije Crveni ubacuju iz kornera, a obrana Rabca u namjeri da očisti loptu zamalo postiže autogol. Do predaha smo upisali još dva pogotka. Prvo je Gjurkinovski u 24. minuti postigao pogodak nakon nesebične asistencije Vlizla na drugu stativu, da bi 0:3 u 41. postavio upravo Vlizlo na asistenciju Terlevića. Drugo poluvrijeme Fontana postiže pogodak za 4:0 preko Šušljika, koji je u igru ušao 15 minuta ranije. Ništa u ovoj situaciji nije mogao Katičić na vratima Rabca. Svoj drugi pogodak na utakmici Vlizlo zabija 2 minute kasnije, Terleviću pišemo drugu asistenciju na utakmici. Dajte dečki, nemojte sad tu da desi. Zgoditak De Souze u 85. minuti za 1:5 nažalost nije snimljen, no zato je snimljen šesti pogodak Fontane i najboljeg igrača utakmice Masima Terlevića. Fontana je tako stigla ne samo do 16. pobjede u prvenstvu, već je uz poraz Smoljanci Sloboda i vratila prvo mjesto na tablici. Iduću, posljednju utakmicu u sezoni igraće protiv Žminja u utakmici koja će odlučiti osvajača prvenstva. S druge strane, Rabac je pretposljednja momčad, a ovog vikenda snage će odmjeriti na gostovanju u Montiću kod istoimenog domaćina. Drugi rang županijskog nogometa otvaramo još jednom pobjedom vodeće Dajle, ovog puta je na pogon Davida Krčalića slavila protiv Petrovije s 0:2. Još jednu gostujuću pobjedu upisali su igrači Purisa protiv Kanfanara, pitanje pobjednika rješeno u prvom poluvremenu preko Franjula i Baračića. Štinjan je na Fortinu pitanje pobjednika riješio do odlaska na odmor, pala je Brtonigla Nova Vas rezultatom 5:1. Najviše golova vidjeli smo na susretu Arne Peruški i Plomina, raspoloženi domaćin zabio je 8 golova i tako je uzeo nova 3 boda. U 24. kolu vidjeli smo i poker razigranih Marčanaca u pobjedi nad Kaštelirom, a Bumbari su upisali novu pobjedu te su rutinski do bodova stigli protiv oslabljenih gostiju iz Stara rezultatom 3:1. Zaključno, u izravnom prijenosu na ovom YouTube kanalu vidjeli smo derbi Začelja između Vižinade i Buzeta, gosti su pobjedom od 2:4 osigurali ostanak u ligi. Dajla je s 3 boda prednosti ispred Arne Peruški i dalje vodeća momčad prvenstva. Na trećem je mjestu Marčana koja je upisala 56 bodova te bježi četvrto plasiranom Štinjanu za 5 bodova. Vodnjanci su stigli do 5. pozicije na tablici te sada imaju 6 bodova više od Istre i Stara. Sredinu tablice drže Petrovija i Kanfanar s 25 bodova te Puris i Kaštelir Obinci s 23 boda. Buzet je pobjedom protiv Vižinade došao do 21. boda u prvenstvu, te sada ima 3 više od Brtonigle Nova Vas. Pretposljednja momčad je Plomin, dok je Vižinada zadnja ekipa prvenstva.
Andrija Šnur je s 43 pogotka najbolji strijelac u povijesti županijskih liga u Istri i bit će pravo čudo ako se za njegov talent ne izbori neki od više rangiranih klubova u Istri i okolici. No, svoje adute s visokih 24 gola u prvenstvu ima i Dajla koja je tako dala na drugo mjesto Krčalića i Matoševića. Maksuti iz Istre i Stara nalazi se na trećem mjestu s 19 goditaka, dok Vaskić iz Štinjana na kontu ima 18 pogodaka. Posljednjih 180 minuta druge županijske nogometne lige otvaramo dvobojem Vižinade i Petrovije. Buzećani će pak, nakon pobjede u prošlom kolu, ovog vikenda potpuno opušteni igrati na svom terenu protiv Vodnjana, koji se nada zacementirati petu poziciju na tablici. Marčanci gostuju u Taru i moraju loviti 3 boda, želi ostati u utrci za nasu prvaka, a isto čeka Jarne Peruški koji gostuju u Kašteliru. Pretposljednja momčad prvenstva ugostit će Štinjan, a Brtoniglo Nova Vas igrat će protiv osmoplasiranog Kanfanara. Zaključno, lider putuje na gostovanje kod Purisa, a pobjedili u toj utakmici, Dajla će i službeno naslov prvaka proslaviti u Svetom Petru u šumi. Posljednje kolo treće županijske nogometne lige na sjeveru Istre odigrano je prošlog vikenda, a vidjeli smo čak 34 pogotka, odnosno u prosjeku više od 8 po susretu. Na Momjansku igralištu Brec 8 golova. Domaći su poveli 3-0, pa su se gosti lagano pokušali vratiti, ali u 72. je već 5-2, a onda odmah i konačnih 5-3. Dražen Vidaković upisao je nova 3 boda u pobjedi Dinama nad Babićima, a u listu strijelaca za konačnih 5-0 dodali su se i Tilen Kamenčić te Dragan Čulum. Napeto je bilo u Juricanima. U sudačku nadoknadu ušlo se s 3-3, a onda je Laren Svilčić u 94. pogodio za vodstvo Livada. Ipak, domaćin koji je od 73. igrao s igrače manje preko Ivana Fapca u 8. minuti nadoknade stiže do konačnih 4-4. Grožnjan Opertalj je na posljednje 14. kolo stigao s 9 igrača, pa je Mojava slavila 11-2. Dinamo je tako u konačnici osvojio naslov prvaka ispred prvog pratitelja Momjana. Utakmica koja odlučila prvenstvo bilo je upravo međusobni dvoboj ove dvije momčadi odigran prije 2 kola. Na trećoj se poziciji smjestio Babić iz 26 bodova, 9 više od četvrto plasiranih Marušići. Galeb i Livade skupile su 13 bodova, dok su Grožnjan Opertalj i Mojava sezonu završile s 9 bodova na kontu. Dražen Vidaković iz Dinama za dlaku je pobjegao Mijatoviću iz Marušići i tako se okitio titulom najboljeg strijelca lige. Treće mjesto očekivano je pripalo Nesimiju iz Galeba, dok su 11 golova zabili Primorac iz Mojave i Reljić iz Dinama. Plodonosnim 18. kolom treće istarske nogometne lige skupine Jug završena je sezona u najnižem rangu. Vidjeli smo tako samo jednu pobjedu gostiju, jedan remi i 3 pobjede domaćina. Pero je iznenađujući izgubio od Valbanona s 3-1, no to i onako nije ništa promijenilo jer su Perojci ovom utakmicom osvojili naslov prvaka i tako odlaze u viši rang natjecanja. Barban je s pokerom golova ispratio Fenjeraša Šišan sa svog terena, a isti rezultat samo na strani gostiju završio je Manjadvorcima koji nisu uspjeli u potpunosti parirati Galižancima. U Snašićima je domaći Polet trokorakom slavio protiv Cementa, a sezonu završavamo derbijem kola između Raši i Valdebeka, koji su u konačnici remizirali s 2 gola na svakoj strani. Pero je novi osvajač ovog natjecanja te sezonu završio s 41 bodom u 18 utakmica i gol razlikom od plus 37. Na drugom je mjestu u konačnici završila momčad Valbandona s 2 boda manje, prvenstveno zahvaljujući pobjedu nad Perojem i remijem Valdebeka i Raše. Upravo je spomenuti Valdebek na trećem mjestu s 37 bodova, odnosno 3 više od Raše na četvrtoj poziciji. Barban se pozicionirao na sredini tablice ispred Poleta koji ima 26 bodova. Cement je sjajnim igrama u proljetnom dijelu polusezone stigao do 7. mjesta, dok je Galižana prvenstvo okončava na mjestu niže i s bodom manje. Manjadvorci su pretposljednja momčad prvenstva, dok je Šišan zaključno završio kao posljednji na tablici s 5 bodova. Pero je ne samo osvojio naslov prvaka, nego je i dao najboljeg strelca Nikolu Vučetića, koji u prosjeku ove sezone zabio više od 1 gola po susretu, odnosno ukupno 25. 10 golova manje zabili su Kruškić iz Valbandona i Širol iz Valdebeka. Mulovdić iz Raše je na trećem mjestu s 13 goditaka, dok je Kraljević iz Peroja 12 puta tresao protivničke mreže.
Na terenu u Vižinadi susreli su se u drugom rangu županijskog nogometa istoimena domaća momčad i gosti iz Buzeta. Obje momčadi imaju više desetljetnu tradiciju loptanja pred velikim golovima, a sudeći po prikazanom na terenu i izvan njega, doista smo mogli uživati u pravom nogometu kojeg se ne bi posramili niti klubovi višeg ranga natjecanja. U prvoj polovici prvenstva, točnije u 11. kolu, Buzet je na svom terenu izgubio od Vižinade rezultatom 2:4, pa se htio ne samo revanširati za taj poraz, nego i osigurati ostanak u ovom natjecanju. S druge strane, Vižinada imala priliku odvojiti se od neugodne zone ispadanja i udahnuti svježi zrak do kraja prvenstva, koji im je svakako potreban ne bi li se zadržali u ovom rangu natjecanja. Kako su treneri momčadi vidjeli ovaj dvoboj u samoj najavi utakmice, poslušajmo u nastavku. S nama je trener domaće momčadi. Treneru, kako vidite današnji dvoboj koji je pred vama? Pa ovako, očekujem težak susret, težak dvoboj zbog položaja na ljestvici. Mi i oni se borimo za opstanak. Doduše, oni nam bježe 6 bodova, ali imamo prednost domaćeg terena i to bi bilo to. Prije u najavi smo razgovarali, nedostaje vam nekoliko ključnih igrača. Jeste uspjeli pokriti te pozicije sa zamjenom? Nedostaje nam nekoliko igrača, međutim to nije izgovor u takvoj utakmici. Svi moraju u takvoj utakmici biti spremni i ti nedostaci se ne smiju osjetiti. Nedostaje nam najviše, znači, naš fantazista Alen Radešić zbog kartona, nedostaje nam Vlašić i Rajko zbog ozljeda i Mateo Ritošana nedostaje i golman Kozlović radi privatnih obaveza. Međutim, uvijek kažem dečkima da je snaga ove ekipe upravo to kad nekog nema ili kad smo u nedostatku igrača da uspijemo to nadoknaditi zbog broja koliko nas ima itd. Tako da, evo, mislim da se neće osjetiti. Hvala lijepa i sretno. Hvala. S nama je trener Buzeta. Treneru, što očekujete u današnjoj utakmici protiv Vižinade? Očekujem tvrdu utakmicu. Jednima i drugima radi pobjeda, ali ako prvenstveno očekujem da bude poštena utakmica bez grubih startova, da sudac bude na nivou i neka bolji pobjedi, a dalje ćemo vidjeti. Prije smo razgovarali, najavili ste 4-3-3 formaciju, da, 4-3. Vaš kolega također s druge strane 4-3-3. Ona prva utakmica završila je 4-2, možemo sad očekivati također puno pogodaka? Pa, ne znam, vidjet ćemo. Svašta može biti. Ako rano padne pogodak, onda da. U svakom slučaju idete na pobjedu? Pa idemo na pobjedu uvijek. Svaku utakmicu, pa tako i ovu. Za njih 5 kola. Hvala lijepa i sretno. Hvala vama. Iako su obje momčadi najavile puni plijen, oba trenera bila su u objektivno teškoj situaciji zbog nedostatka nekoliko ključnih igrača. Tako su Vižinadi nedostali Alen Radešić zbog 3 žuta kartona, ozlijeđeni Vlašić i Rajko, a na teren se nisu mogli pojaviti niti Mateo Ritoša i Kozlović. S druge strane, Buzećani su igrali bez Jakaca, Krbavčića, Fetića, Mrvoša, Pulića i Šestana. Tako je Edi Drašić pristupio utakmici u formaciji 4-3-3 s Fabijančićem na vratima, a tu su još bili Marinac, Grbac, Buršić, kapetan Majcan, Urin Boje, Divjak, Petković, Luka i Nikola, Fejzić i Mujagić. Domaći strateg odabrao je također ofenzivnu 4-3-3 formaciju sa Lončarićem na vratima, a u prvih 11 nastupili su još Perhat, Flank, Momić, Bertoša, Dagostin, Ritoša, Paolo i Lorenzo, Radešić, Beato i kapetan Pilat. Nogometni savez Županije Istarske za ovu utakmicu odabrao sljedeću sudačku trojku: Sandi Orbanić iz Žminja kao glavni sudac, Marić Doriano iz Rovinja kao prvi pomoćni, drugi pomoćni bio je također Marić, ali Evelino iz Kanfanara, dok je delegat utakmice bio gospodin Đaković Željko iz Poreća. Prvi su na utakmici zaprijetili gosti u njihovim prepoznatljivo žuto-plavim dresovima. Mlada nada Buzećana, Daniel Divjak, lijepo je prošao 2 igrača i servirao loptu Luki Petkoviću, a ovaj ju ne zahvaća kako je to i zamislio. Prvi udarac u okvir vrata na utakmici imali su igrači domaće momčadi. Lorenzo Ritoša lijepo se oslobodio čuvara i tukao sa 16 metara, no lopta završava po sredini vrata gdje ju sigurno hvata Fabijančić. Odmah idući napad, isti ishod u gotovo istoj situaciji vidimo i preko Divjaka, Lončarić uz manje poteškoće ipak čuva svoju mrežu. Vižinada je fenomenalan pogodak postigla u 21. minuti susreta, Momić sjajno prolazi po lijevoj strani terena i dodaje za Paola Ritošu koji neobranjivo gađa prvi kut za 1-0. No, Buzećani uskoro vraćaju rezultat u egal kada obrana Vižinade ne uspijeva očistiti odličan zadnji pas prema Fejziću kojeg nepotrebno ruši Lončarić, a glavni sudac utakmice Sandi Orbanić opravdano pokazuje na bijelu točku.
Upravo je Fejzić preuzeo odgovornost i poentirao za 1-1. Urin Bojev je bio ponajbolji pojedinac na terenu i neprestano diktirao tempo svoje momčadi, a pred kraj poluvremena i on se okušao udarcem iz daljine kojeg brani Lončarić. Nastavak utakmice nakon odmora bolje otvaraju gosti koji iz kornera dolaze do potpuno preokreta. Obrana domaćina nije se najbolje snašla i na drugoj stativi pustila kapetana Majcena koji zabija za 1-2. Povećanje vodstva vidjeli smo u 74. minuti, mladi Divjak ubacuje s lijeve strane terena, obrana Vižinade čisti, no samo nakratko jer Luka Petković odlično prima loptu i gađa sami kut gola za 1-3. Tračak nade zeleno-crnima daje u 82. minuti gostujući igrač Buršić koji nehotice šalje loptu u svoju mrežu. Međutim, konačnih Vižinada 2, Buze 4 postavlja u 90. minuti Fejzić svojim drugim golom i tako otklanja dvojbu oko pobjednika ovog susreta. Vižinada tako nije uspjelo nakon i da riješi barem djelomično pitanje ostanka u ovom rangu natjecanja, dok su Buzićani ovim trobodom svoju situaciju razriješili i u posljednja dva kola ulaze apsolutno mirno. Obje momčadi s pravom pokazale su kako s nekoliko kozmetičkih izmjena mogu daleko dogurati sljedeće sezone jer igraju vrlo atraktivan i napadački nogomet. Buzet se tako osvetio za poraz u 11. kolu prvenstva, a već ova subota donosi mu nova uzbuđenja na njihovom terenu gostuje odlična momčad Vodnjana. Vižinada će pak novu priliku za biti ili ne biti imati opet na svom terenu, ovog puta protiv Vukova iz Petrovije u 25. kolu druge županijske nogometne lige. S nama je igrač Buzeta, čestitke na pobjedi. Kako ste vi vidjeli današnju utakmicu? Današnja utakmica je bila odlučujuća, bila je malo mogu reći teška na početku. 1-1, kasnije smo okrenuli u svoju korist, ekipa je bila umorna, dosta Vižinade. A sve u svemu dobro je završilo, sad smo osigurali ostanak u ligi, definitivno mislim i nadam se da ćemo druge sezone, da se nećemo morati boriti za opstanak. No. Nekoliko ključnih igrača danas nedostalo, međutim to se nije vidjelo na terenu. Dobili ste taj jedan pogodak u prvom dijelu, onda ste se vratili i pokazali ste karakter u ovoj utakmici. Pokazali smo karakter, falilo je možda par igrača još, ali ovi ključni su bili tu, čak i ako su bili ozlijeđeni. Da, pokazali smo karakter, vratili smo se 7-0, to je mislim, to nam je dobro i došlo jer mi smo ekipa koja voli prvo primiti gol i da bi pokazali kasnije šta znamo. Da bi ušli bolje u utakmicu. Do kraja prvenstva ostale su još dva kola, vi ste osigurali ostanak u ligi, sada možete igrati bez opterećenja, igrate za prestiž, igrate za svoje gledatelje. Da, čekaju nas još dvije utakmice, Vodnjan i Marčana, zadnja utakmica u Marčani. Sad se možemo upustiti, možemo igrati nogomet, možemo mijenjati nešto u postavi ako želimo, znači svako može igrati ono što želi, ajmo reći, jer smo osigurali to što smo htjeli osigurati. Hvala lijepa i sretno dalje. Hvala lijepa, uglavnom. S nama je najbolji igrač ove sezone, najbolji strijelac Vižinade, Paolo. Vidjeli ste danas ovu utakmicu, zabili ste taj jedan brzi pogodak, a onda što se dogodilo? Pa evo, za početak čestitke Buzetu na fair i korektnoj igri. Šta se dogodilo, ne znam, nemam pojma. Krenuli smo dobro, napadali smo, imali smo puno prilika, ali jednostavno drugo poluvrijeme, ja mislim da naša momčad nije zašla na teren. Da li zbog umora, nemam pojma. Buzet se jednostavno digao, zabio taj brzi gol, nakon toga još jedan i tu je priči bio kraj. Nažalost, ova sezona nije onako kao što ste priželjkivali. Što dalje? Kako se pripremiti? Kako... Pa da, možda ni raspored nas nije mazio, zato jer odmah prvih pet kola imali smo teške utakmice, znači protiv favorita za osvajanje naslova Dajla, Arne Peruški, Marčane, Šnijana. To nas je malo bacilo van takta, ali novaci smo u ligi, znači možda to može biti. Drugi dio sezone, čak smo se nešto smo krenuli, igrali smo dobre utakmice protiv svih, držali smo se dobro, ali nikako zabit. Stalno neke ozljede, neki izostanci, to je možda značilo mi nikako da budemo kompletni. I jednostavno sve, malo po malo sve uzelo svoj danak i na kraju smo na toj poziciji. Spomenuli ste izostanke, mislite da je to danas presudilo? Pa je svakako, znači Alen Radišić nije zbog žutih igrao, Mateo Ritoša, znači koji je došao iz Višnjana,
zbog škole, znači on studira u Zagrebu, tako da on ne može biti svaku nedjelju sa nama, pa tu je Hrvoj ozlijeđen. Evo, moram pohvaliti našeg Marka Radišića koji sa teškom ozljedom koljena danas je došao, odigrao 90 minuta, svaka mu čast. Ali jednostavno, ne maze nas, na kraju puno bitnih utakmica protiv Bartonigle, protiv onih koji smo morali dobiti, vodili smo do zadnjih minuta i na kraju desi se taj gol u 89. i 90. minuti i to iz utakmice u utakmicu jednostavno pada moral ekipi i na kraju, evo, desi se to što se desi. Hvala lijepo i sretno. Hvala vama. Ich komme mal rein, ich komme mal rein.